nakon ste vidjeli program nekih drugih studija koji nisu imali veze sa rodnim? Kada se postavi, kako ne bi trebala biti stvar javne rasprave, akreditacija bilo kojeg studija. Pa ovo je drugačija tema, ovo je tema u kojoj očito postoji veći interes javnosti oko odnosa roda i spola. I dobro je da se o njoj razgovara, ali u jednom trenutku kada o tome počnemo razgovarati, onda bismo trebali vidjeti i sam program studija. Sveučilište doista ima autonomiju, od uvijek sam bila veliki zagovornik autonomije sveučilišta. Kada sveučilište ne bi imalo autonomiju i kada bi se politički uređivali programi studija, onda bismo primjerice imali sutra situaciju da recimo možemo dođe na vlast i da imamo rod svugdje, od matematike do mehanike, u svim studijskim programima. Dakle, to znači ne imati sveučilišnu autonomiju i da vam politika prigodničarski može određivati što će se i na koji način studirati. Međutim, ta autonomija nije apsolutna i postoje određeni kriteriji i kvaliteta studijskih programa koja je propisana zakonom, koji se moraju prethodno zadovoljiti da bi nešto uopće bilo akreditirano. I u tom smislu, onaj kriterij koji se ovdje spominjao, pa treba vidjeti sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, je usklađenost studijskog programa sa tržištem rada. Da li se uopće Zavod za zapošljavanje oglasio o tome? Ili je samo prešutio pa se automatski smatralo da je program usklađen sa tržištem rada? Dakle, čitav niz aktera. Postoji hijerarhijska odgovornost, ovo nije nešto što se kaže pa se sutra donese, su uključeni u ovaj studijski program. U tim vijećima, na tim fakultetima, pa i svi dekani, mnogi od njih su i vrijednosno drugačije orijentacije. Dakle, dolaze i sa katoličkog bogoslovnog fakulteta i tako dalje. Mogu se sva ta imena pronaći i njih treba upitati smatraju li oni da taj studij svojom kvalitetom zadovoljava. A mi bismo trebali u javnom prostoru, očito ima potrebe za time, ozbiljno razgovarati i o tome što nam nose rodni studij i svi drugi studiji i što je uopće rod i spol, što je odnos ženskih prava u odnosu na pitanja rodnog identiteta. Međutim, ta se tema nije još pojavila u javnom prostoru. Vidimo ovdje na neki način sadržaj koji zabavlja mnoge političare i to se vidi osmisima na njihovim licima, nije predmet moje neutralne prosudbe, nego onoga što sam sama mogla vidjeti i što su svi mogli vidjeti, dok tema studentskog standarda nikoga ne zanima. I mene to kao političarku i sveučilišnu profesoricu prije svega opterećuje. Zato sam izašla sa ovom preskonferencijom.